Kao što znate, večeras se diljem Lijepe naše obilježava nacionalna manifestacija Noć muzeja, manifestacija koja se počela u Hrvatskoj obilježavati od 2005. godine. Počela je kao jedna mala manifestacija na nivou grada Zagreba, međutim, odmah se pokazala kao jedna vrlo uspješna manifestacija koja popularizira muzeje i njihov značaj u društvu. I toj su se manifestaciji kasnije počeli uključivati drugi veći gradovi, a nakon toga i manje sredine. Vela Luka je uključena u ovu manifestaciju od 2011. godine. Kao što znate, ovogodišnja manifestacija Noć muzeja je u znaku sporta i mi smo ovu manifestaciju u Veloj Luci odlučili obilježiti izložbom pod nazivom Sestre Jurković veslima do zvijezda. Kao što svi znate, autor večerašnje izložbe, autor fotografija koje smo ovdje izložili je naš dugogodišnji suradnik Budimir Željko Keko, fotograf koji nažalost večeras nije sa nama. Imao je nekih zdravstvenih problema, međutim sve je ok i mi smo bez obzira na sve uspjeli realizirati ovu večerašnju izložbu. Moram reći nekoliko riječi o Budimiru Željku Keku. To je jedan prije svega izvanredan fotograf koji se fotografijom bavi od rane mladosti, a ozbiljnije zadnjih 10-ak godina. Autor je koji za sebe ima čitav niz kako samostalnih, tako i skupnih izložbi, a izlagao je od Sjedinjenih Američkih Država do Švedske, Sarajeva, po Hrvatskoj i u Veloj Luci, evo večeras po treći put predstavlja se samostalnom izložbom. Na izložbi su dakle prezentirane naše sestre Jurković, zlatne naše sportašice, koje je on fotografirao 2015. godine i prije otprilike mjesec dana u Veloj Luci i u Blatu. Te fotografije su rezultat Kekove fascinacije našim blizankama. On je fasciniran njihovim trudom, njihovim veslanjem, njihovim uspjesima i na ovim fotografijama se s jedne strane vidi njegov fotografski talent, njegovo nevjerojatno pronicljivo fotografsko oko, a s druge strane se vide naše prekrasne, lijepe, uporne, vrijedne sportašice, prekrasne lučke sestre Jurković. Molim vas jedan ples. Da ne bi sve ostalo samo na fotografiji, mi smo izložbu
upotpunili ovim brojnim trofejima, medaljama, zahvalnicama, svim onim što su cure dobile posljednjih nekoliko godina i ti rezultati su sjajni. Noć muzeja večeras popularizira sport, popularizira potencijalne muzejske zbirke koje se bave sportom. I ovo što mi ovdje imamo večeras je vrijedno jedne male sportske zbirke u Veloj Luci. Ajmo razmišljati na taj način, ne samo o sestrama Jurković, nego općenito u sportu u našemu mjestu, jer Vela Luka zaista po tom pitanju ima što pokazati. Koristim prigodu da se svima koji su sudjelovali u realizaciji ove izložbe od srca zahvalim. Prije svega bi se zahvalila obitelji Jurković na fenomenalnoj suradnji. Zahvalila bih se svim ljudima, sada ih neću svih nabrajati, ću sigurno nekoga zaboraviti, ali bi se svakako zahvalila Tinu Dragojeviću, dugogodišnjem treneru sestara Jurković, na svesrdnoj pomoći. Večeras nije mogao biti sa nama jer je službeno odsutan. Veliko mi je zadovoljstvo što je večeras s nama i naša načelnica, gospođa Katarina Bikić, i ona će nam kasnije reći par riječi, a i veliko mi je zadovoljstvo da je večeras s nama i gospodin Kuzma Tomašić, načelnik Smokvice. Molim vas jedan pljesak. Da ja ne duljim, jer danas cijeli dan jako puno govorim, zamolila bi moga kolegu Dinka da kaže par riječi. Kolega Dinka, izvolite. Hvala, Rado. Neću puno duljiti. Imao sam tu sreću što sam kao učitelj upoznao sestre Jurković i što sam ih u stvari 4 godine učio povijest. I na taj način sam upoznao onu drugu stranu koju obično mi ne znamo, a to je ona nešportska strana. Znači radi se o zaista divnim, lijepim, mladim, već praktički ženama koje razvijaju ne samo tijelo, nego i svoj svoj duh. Radi se o osobama širokog pogleda i jednog vječnog osmijeha, jedne oštrine uma i jedne inteligencije kakvu se rijetko viđa. Naravno, Vela Luka kao jedno mjesto koje ipak u jednoj provinciji daje takve ljude. Zašto? Znamo vrlo dobro da sve velike rijeke koji su veliki ljudi dolaze iz provincije. Tu kreću, tu se rađaju, to je njihovo izvorište i nakon toga idu dalje gdje se mogu bolje i jednostavnije realizirati. To je sudbina naših Jurkovićkih i ja im želim sve najbolje u jednom ne samo sportskom afirmaciji. Kroz sport će afirmirati ne samo sebe, nego i nas kao Velu Luku, ali želim i jednu drugu stvar, da se razviju u cjelovite osobe, što oni već praktički jesu, i da budu jednog dana stupovi društva, da zauzmu jedno mjesto koje, da se mi kao cijelo mjesto ponosimo jednom cjelovitošću tih cura, što je po mom mišljenju vrlo izgledno, jer su one zaista osobe u potpunosti. Ja ne bi puno govorio. Hvala Radi što je najveći dio organizacije odradila, što smo jedino mjesto na Korčuli koje ima praktički noć muzeja i što kontinuirano to radimo već ne znam koliko godina i nadam se da ćemo to nastaviti narednih godina. Sjede na redu načelnica, gospođica. Eto, ja vam svima želim dobra večer i dobrodošli na tradicionalnu noć muzeja. Što reći o Ivani i Josipe? Moram priznati da sam se šokirala i ostala zaprepaštena kad sam ušla u galeriju i vidjela veliki broj medalja i pehara. Za svaku tu medalju i za svaki pehar je trebalo jako naporno raditi i izboriti se. Imati nekakav cilj, plan rada, izdvojiti svoje slobodno vrijeme i truditi se, biti uporan, rekla bi preko nekih granica ljudske izdržljivosti. Isto tako moram reći da sam jako ponosna što se u ovogodišnjoj manifestaciji Noći muzeja na temu sporta
Vela Luka može predstaviti sa svjetskim zlatom iz ne tako davne prošlosti, što nam je vrlo dobra poruka i ja sam putokaz svima nama da zajedno možemo napraviti puno bolje, više i da moramo i možemo bolje. Svakako put kojim su Ivana i Josipa pronijeli ime i Vele Luke i veslačkog kluba Ošjak, moramo im biti jako zahvalni kao i njihovim roditeljima i njihovom treneru i svima onima koji su sudjelovali na njihovom putu do vrha. Hvala i svima vama koji ste se odazvali u ovolikom broju, hvala i načelniku općine Smokvica što je večeras tu sa nama. Želim vam svima ugodnu večer, uživajte u izložbi, budimo ponosni. Eto, hvala. Načelnice, zahvaljujemo, a sada bih pozvala ravnateljicu srednje škole Vela Luka, gospođu Ofeliju Dragojević, da nam se pridruži i kaže par riječi. Dobro večer svima. Evo, ja mogu reći da sam stvarno počašćena što sam pozvana da kažem par riječi i da poznam nekako s našim tvorama, zlatnim sestrama, kako ih mi volimo nazivati, sestrama Ivani i Josipi Jurković. Što reći o njima poslije ovih lijepih riječi što su rekli prethodnici ispred mene, osim da se samo trudom, radom i samoodricanjem može postignuti ovo što su one do sada postignule. Prije samog dolaska u veslački klub, njihove prve sportske korake, kao što same one vole kazati, su počeli u rukometu. Znamo i sami da nisu tu ostali, išle su i našli su novu svoju ljubav, a to je veslanje. Oni su s tim veslanjem ostvarili velike rezultate, ali znamo i sami da to nije kraj ispred njih. Ima još puno truda i napora i veselih i sretnih trenutaka koji čekamo od njih. Ono što je bitno i što je meni posebno za naglasiti, da su oni, osim svojeg rada koji je svakodnevno napornih treninga, napornih natjecanja, putovanja, da su bile i savladavali su odlično program opće gimnazije, 3. razreda opće gimnazije, a znamo i sami da to nije lagak program i eto, samo mogu biti uzor i ponos ostalim učenicima, ostalim sportašima koji se bave sportom, mladim ljudima. Samim dolaskom u veslački klub počele su ostvarivati svoje vrhunske rezultate i svoje uspjehe postizati. Moram tu istaknuti naše nastavnike koji su stvarno svojim trudom i zalaganjem izlazili u susret njima da puno lakše i da savladaju te programe koji su ispred njih. Samo sportaš zna što je to kad si prvi, samo sportaš zna ono kako kad si na vrhu postolja ispred svih. One to jako dobro znaju i zato moramo ih podržati u svemu tome i moramo im pružiti šansu i da i dalje nastave u tome. Ono što je bitno od nas, tu koji smo mi, da ova izložba ne bude zadnje što ćemo o njima govoriti, nego moramo stalno govoriti i isticati ove pozitivne i dobre strane sporta i njih dvije koje su u tome na samome vrhu. Ja se posebno moram istaknuti i obratiti roditeljima, ja stvarno ne znam kako oni to podnose, ove emocije koje ostvaruju. Mislim, meni kao sportašu i kao ravnateljici škole gdje su bile kod nas, ja ne znam stvarno kako mogu izdržati. Osim roditelja i znači obitelji i škole gdje su one provodile puno vremena, veliku ulogu u životu sportaša i u njihovom radu iznosi trener. Ja ovim putem stvarno zahvaljujem svojemu kolegi Dinu koji je sate i sate provodio s njima u napornim treninzima i koji je, da bi ostvarili svoje rezultate i da bi ostvarili onaj svoj zacrtani veslački uspjeh. Ja želim curama sve najbolje u životu, želim puno zdravlja, to je prvo što im je potrebno sada. Želim još puno prvih mjesta, želim još puno da nas čine ponosnima. I zato nemojmo prestati govoriti o njihovim rezultatima, o njihovim uspjesima i dalje ih spominjemo i dalje ih često održavajmo ove izložbe ili bilo kakve druge aktivnosti. Evo, uživajte izložbi i dobra, zahvaljujem svima.
hvala vam na ovim prekrasnim toplim riječima. Prije nego li zamolim Darin, mamu sestara Jurković da kaže par riječi, ja bi se zahvalila našoj prekrasnoj klapi Freud i ja se nadam da će na još malo zakantat, a nakon toga ćete uživati u mješovitoj klapi folklornog društva kompanije. Onako, spontano. Darinka, dođi, reci nam par riječi. Jedan pjesak za Darinku. Svima, ako je Filip bilo ovako, ne zna kako je do mene, da se trebala napisati na papir jer emocije su tu, pa bi vam se zahvalila ovim putem svima i pročitala ono što mislim. Dragi moji Lučani i Lučke, hvala vam svima od srca na dočeku naših i vaših evropskih i svjetskih juniorskih prvakinja. Dokazali smo da se sve može kad se hoće i da u ovoj našoj vali još uvijek ima ljubav i slobje. Ujedinili smo se kao nikad do tad, to su nam omogućile naše zlatne sestre Jurković zajedno sa svim kolegicama iz Zagreba, Brunom Milinović i Izabelom Krakić. Bože, daj da nam svaki dan bude tako, jer naša vala je cvala od sreće i veselja i svi smo bili kao jedan. Nije bilo čovjeka koji nije pusti suzu radosnicu, to se ričima ne može opisati. Takav doček, takvo veselje i sreća ulistio u povijest našeg mjesta. Srce nam je bilo veliko i ponosno, Luka je zračila. Toliko radosti i sreće u vali ne pamtimo. I danas s ponosom, gdje god išli ili bile, možemo reći, imamo evropske i svjetske prvakinje. One su iz Vele Luke. Ivana i Josipa nisu mogle biti večera sa nama, ali su u mislima s nama i šalju vam pozdrave svima. Ovim putem bi zahvalila profesoru Timu Dragojeviću, njihovom dugogodišnjem treneru. Ravnateljici srednje škole Vela Luka Ofiliji Dragojević, koja im je bila velika podrška u svemu. Svim nastavnicima srednje škole Vela Luka koji su im maksimalno izlazili u susret. Našoj načelnici Katarina Vikić, hvala na svemu. Radi Dragojević na pripremi i organizaciji ove večere. Budimiru Željku Keki na vrhunskim fotografijama. Nikoli Dubljeviću, hvala na svemu. Našim dragim prijateljima koji su s nama od prvog dana njihova veslanja, a koji sami znaju reći kao da su i naše. Hvala Veslačkom klubu Trešnjevka koji je sada i njihov matični klub. A posebno hvala njihovom sadašnjem treneru Saši Vukojičiću, bez kojeg ovog četvrtca danas ne bi ne bilo. Hvala njihovom ocu Ljubiši Jurkoviću, bez kojeg bi se ovo sve financijski bilo nemoguće. Odricanja su velika i teška, ali borimo se i činimo sve za njih. Hvala svima vama koji ste sudjelovali i organizirali sve ovo večerac i doček sestora Jurković. Ako sam nekog zaboravila, nemojte zamjeriti, emocije su tu, jer moje srce je veliko i ponosno, a nadam se da i vama bar upola kako i meni, jer sestre Jurkovi su Vela Luka i budimo ponosni. Najviše hvala Ivani i Josipi što su uspjeli ujediniti ovu našu valu da napokon procveta u sreći i ljubavi, što imaju veliko srce i čistu dušu. Želim svu sreću svita i kako im uvijek otac zna reći, cure moje do vrha. Vjerujemo u vas i nadamo se da ćete ostvariti svoj san snagom čiste ljubavi i vjere kao sve do sad. Ispisali ste povijest Veslačkog kluba Ošjak i Vele Luke. Za našu Luku i naše ljude velikog srca dali ste sve od sebe da bi nas učinili najponosnijima na svijetu. Hvala vam, cure. Hvala Vela Luko, hvala cijelom otoku Korčuli, a i širi. Hvala svima, a najviše njima dvema. Eto, uživajte. Darinka, hvala ti na ovim prekrasnim riječima, svih se nas dirnula. A vama, dame i gospodo, hvala što ste došli u velikom broju. Mi već raz radimo do 23 sata, ako neko duži malo kasnije nećemo nikoga izvaditi. Ostaćemo, koliko god bude potreba. Počastite se, uživajte u klapskoj pjesmi, imamo košurata, imamo pogačan, hvala svima koji su prigali. I uživajte s nama i svi zajedno slavimo ovaj veliki uspjeh i budemo jedinstveni. Hvala vam.